Pitanje broj 1. Je li kriza u Hrvatskoj uništila građevinski biznis? Pitanje broj 2. Pate li mali gradovi od depopulacije? Pitanje broj 3. Je li točno da vlasti u Hrvatskoj nemaju smisla za ekologiju i održivi razvoj? Odgovor na sva tri pitanja je da, ali ne u Koprivnici. Mladi tata Zoran i njegova tročlana obitelj stanari su takozvane šparne hiže. Prve niskoenergetske zgrade u Hrvatskoj s certifikatom A+. Osim što je riječ o ekološki osvještenoj građevini koja štedi energiju, život u njoj znači i nevjerojatno male režije. Za grijanje, toplu vodu i tu ventilaciju, kako sam se uselio u stan. Znači od 2011. sam potrošio 6.000 kuna. Ako taj iznos podijelimo s 30 mjeseci, uključujući i 3 zime, to ispada 200 kuna mjesečno. Evo, u biti pa ovo je centralna stanica, to se odnosi na kalorimetre. To je, za svaku prostoriju je, u biti to su neki ventili koji za svaku prostoriju dolaze zbog zagrijanja. Znači svaka prostorija ima dijeljeni sistem koji može se napraviti, u svakoj prostoriji može biti drugačija temperatura, ali mi smo odlučili na savjete da se u cijelom stanu bude konstantno. Šparne hiže ili ti štedljive kuće imaju posebnu ovojnicu i ventilacijski sustav. Tu su i solarni kolektori i kvalitetnija stolarija. Ove inovacije daju šparnim hižama daleko bolja toplinsko-izolacijska svojstva od zgrada koje se grade prema trenutačno vrijedećim propisima. I ne samo to, grad Koprivnica podiže šparne hiže u sklopu društveno poticane stanogradnje. Povoljni krediti i prosječna cijena od 987 eura za kvadrat učinili su da stanovi u prve dvije zgrade budu razgrabljeni. Ove zgrade prvenstveno su namijenjene mladim ljudima i prosjek naših stanara je od 25 do 35 godina. Znači mladi ljudi sa djecom koja idu tu u obližnje vrtiće. U jeku građevinske i opće gospodarske krize, koprivničke vlasti smislile su dakle projekt u kojem će biti i posla za građevinare i jeftinih stanova za mlade obitelji i zadovoljavanja najviših energetsko-ekoloških standarda koje predviđa Europska unija. Da bi se to moglo postići, grad Koprivnica odrekao se svog glavnog prihoda, komunalnog doprinosa za sve građevine koje se grade po A+ standardu. Što za ove zgrade je prilično veliki iznos od 550 do 600 tisuća kuna, jer toliko koliko smo dobili, odnosno nismo platili komunalni doprinos, toliko smo uložili u energetsku učinkovitost zgrada. Šparne hiže lani su Koprivnici donijele nagradu za energetsku učinkovitost koju dodjeljuje Europska komisija u Briselu. No šparne hiže samo su dio šireg koncepta, dugogodišnje strategije održivog razvoja i uvođenja ekoloških standarda u gradu Koprivnici. Jedan od projekata je i prenamjena ruševnog vojnog kompleksa. Europski fondovi su dosta izdašni upravo za niskoenergetsku gradnju i održivi razvoj općenito. Treba ga dobro iskombinirati, da tako kažem. I uglavnom se, ti projekti ne baziraju naravno samo na tome, nego treba više ciljeva uobličiti u optimalni projekt i mislim da ima vrlo dobre šanse povući novce iz EU fondova. Pa evo recimo mi ovdje planiramo spojiti naša nekakva dva strateška cilja, a to je znači u ovom kompleksu kampusa razviti sveučilište bazirano na biotehnologiji, farmaciji, ono što imamo gospodarstvo ovoga u okolini i dalje vezano uz inovacijske centre, kulinarsku akademiju i tako dalje i sve to u niskoenergetskom konceptu. Spojiti zapravo dva strateška cilja. Arhitektice zelene Koprivnice za 21. stoljeće godinama se educiraju kroz europske programe. Obilaze Njemačku, Austriju i druge zemlje proučavajući tamošnje uspješne projekte. U izvođenju projekata konzultiraju se s vodećim stručnjacima u zemlji i inozemstvu. Koprivnicu neki možda zamišljaju kao provinciju, ali za Zagreb i ostale dijelove ove zemlje ona je avangarda, zelena avangarda.